Da će Šumpet nastaviti svoj posao, završiti kalendar Franjevačke galerije za 2021. godinu, spremiti opet izložbu za Božić, pa i koliko je moguće i Adopsko nastavljanje. No nije ponašan. Pokazalo se da je tvoja bolest teža nego se pretpostavlja. Oporavak nije išlo onako kako se očekivalo, te si predao svoju dušu Bogu juče, rano, rano, sobu, ispunili su se ovi reci knjige otkrivenja, nad tobom smrti više osmove neće biti ni tuge, ni jaluka, ni boli, ništa više biti neće, jer prijašnji uminu i uminu tvoj zemaljski život. U svome danu Gospodin izbrojio dve dane na zemlje koji su započeli od crnočune rata među 45 godina. Iznikalo se osuđenju se reči iz Kratarske, dva strica, Prablaga i Frajeriku i dva bratića, Pravendeli i Razdenja. Četvorica hercegovačkog pravilaca iz jedne pite. Već si iz Malena, kad smo imenom Tadija, gledajući stričeve kako slave svijete, mi se izdano smo propovijedali i sam poželi biti pravi. Krenuo si putem do duhovnog poziva i ispunio na sebi svojstven način sve ono što je redovništvo, svećeništvo i život kao takav pred tebe stavio kao zahtjev i gledao što dalje možeš i trebaš raditi. Od svih svojih lijepih godina redovničkog i svećeničkog života najviše si proveo ovdje na životu u lijepu. Uvjeren sam da su ti tu ljubav prema lijepu još ostatelje tvoje roditelje s kojima se dolazi od roditelji koji su umješteni iz Borgi u crnoča. Ali ne samo prije, nego sve životne postaje, službe i zadaće koje si izvršavao, o kojima će kasnije dva dijela čemu je reći, sve je to sada, dragi Lavendeline, sabrano na tvom životnom križu. Omeđeno godina na rođenja i smrti 1942-2020. Ili da od toga vječnost. Mi danas zahvalni u ovoj svetoj misiji, današnjici, sa živom vjerom predajemo tvoj život u milosrdne Božje ruke, s nadom i vjerom stav zavjetom od Raca, čije riječi čustvo prvom čitanju u ovoj svetoj misiji, duše su pravili kako god si Božju i njih se utječe. Očima se bezbožničnim čini, da oni umiru, ali oni su u miru. Stojeći pred otajstvom smrti, na domećem ovdje je riječ pokojnog Antuna Branka Šinjića, našeg griješkog sivništarca i velikog pjesnika, rođenog istog datuma kao i Prevedeli, 18. studenoga, koji je na ovom rijeku gledao jednu glavu s kamenjem u vječnost, da se u divnim stihovima molio svom nebeskom stvoritelju i sucu, baš onako kako otac biskup na početku večer. Svi smo ljudi, Šinić kaže, okreni lice, ugledaj na mene. I blago onim koracima su. Jer život pun je zasjeda i tamje. I svi slabi, svi smo samo ljudi. Molim Boga da bude blag i milosrdan s našim bratom, te mu podari oproštenje grijeha i zajedničko blaženje. Izrečem iskrenu i duboku sućut vama članovi Pravedelje na Dobitelje. Hvala vam za vašeg brata, ujaka, striku. Hvala vam za sve što ste učinili za njega i što ste bili u njegovih zadnjih trenutka kada život uzeli. Iskana sućut naša hranja će vam sam stavno odrešiti u tom lijeku na čemu. Socijen Gvardija Mohreda Šurmanić. Hvala vam što ste Pravedelje odružili sve što ste mogli. Zahvaljujem i svim liječnicima i medicinskim sestrama u postavu koji su provedeli na nesrećno njegovali riječi. Zahvaljujem i našem mjestnom biskupu, monsinjoru Petru Pavliću, na dolasku i predvodeći o predvođenju ove svete misli za dušnice. Dragi prvodine, očivaj mir Božu, pokoj vječni, dan Gospodine.
Obitelji Blage Karadžića i Vide rođene Prskama, 18. studenog 1942. godine, rođen je sin Damijan. Kršten 22. studenog 1942. u župi srca Isusa Oca. Pučku školu započinje 1949. godine na Braju Ratopolje, da bi se među poslu godinu pohađao u Gornjem Crnuću, a 1951. na 52. u Ljutom Dovcu, te 1953. godine u Gornjem Crnuću završava 4. razred. A u Spoljenu privodi kraju u Čitluku 1953. do 1957. godine. Srednjoškolsko klasično obrazovanje i sjemenične pokađa 2 godine u Zadru, 1959. godine nastavlja u Visoko i konačno maturira u Dubrovniku 1960. Iste godine stupa u Kraljevački gimnazijat na Kuncu, oblačen u kabeta 16. srpnja, te ga na godinu kušnje redovničkog života prikuša današnji gimnazijat Frajer Mihajlović. Po završenju gimnazijata, u ruke gimnazijata Zlatka Čovića daje privremene zavjete 17. srpnja 1961. Po završenju gimnazijata, filozofsko-teološke studije započinje u Visokom. Vojni rok je odslužio od 25. rujna 62. do 26. lipnja 64. u Pirotu i Skopu. Po završetku kojeg obveze studij nastavlja 2 godine u Sarajevu. 15. srpnja 1966. godine polaže doživotne zajednice u Veliku Banja Braće u Luke Fratlaka Čovića Prenucijaja. Pri odlasku nastavak teoloških studija 18. veljače 1967. prima Sveti Rezu Čakonata, koji pri Sarajevu dijeli nadbiskup Marko Alavović. 18. ožujka pred Čakonata, a prezbiterata 9. srpnja 1967. isto u Sarajevu, te vladu nisu postavio 16. srpnja 1967. Da bi potom akademskom godinu 67. na 68. proveo u Ljubljani. Nakon godinu dana u Sloveniji vraća se rodno Hercegovinu, pomoćnika na Širokom Brijegu od 68. do 70. kada dobiva službu samostalnog komunikana i župnika na Širokom Brijegu, te ostaje 7. kolovoza 1980. godine, kada je bio na raspolaganju starješnjicu provincije na godinu dana boravište na Širokom Brijegu. 1982. boravi u Zagrebu kao odgojitelj bogoslova. Zatim se vraća u postaj dobrovoljnog pomoćnika, a istovremeno je bio u defektoriju provincije od 1980. do 1988. Te iste godine je na zagrebačkoj adresi u svojstvu upravitelja kuće na Jablanovcu, a već sljedeće 1980. duhovni pomoćnik u Drinovcima na 3 mjeseca, kada zbog zdravstvenih poteškoća smješta se na Široki Brijeg i Novu Bolesnu. Ovu boravku u ljetu 1994. duhovni pomoćnik na Širokom Brijegu sve do svoje smrti. Bio je član povjerenstva za pripremu kauze učilišta Krećevačkih Kraljevaca od 2004. Od iste godine je pročelnik vijeća za kulturno povijesnu baštinu, graditeljstvo i sakralnu umjetnost naše provincije. 1990. godine osniva Kraljevački muzej i galeriju i bio je njen stalni umjetnički voditelj. 1996. godine utemeljuje zajedno sa suradnicima Akademiju likovnih umjetnosti pri sveučilištu u Mostaru, koja je danas svoje djelovanje vrši u prostorijama zgrade Kraljevačkog holdinga. Na Akademiji likovnih umjetnosti predavao je etiku i filozofiju umjetnosti. Dlatno mjesto proslave je ovdje u Samostanskoj crkvi 16. srpnja 2017. U jednom širokom polju djelovanja ne možemo sve obuhvatiti, da li će još kratke biti naznake za Mendelinova života, koji je vodio ovdje obnovu Širokobriječke crkve samostana Jokovića i sudjelovao i vlastitim nacrtima u uređenju okoliša interijera. Projektirao crkvice kapele, pretvačno sednice crkvena dvorišta, radi interijere crkava i kapela, nacrte za detalje, radi nacrte za spomenike poginulim braniteljima i ratnim žrtvama, te za više desetaka nadgrobnih spomenika. U svom spisateljskom radu objavio više zbirki i pjesama, zbirku eseja, zbirku
piše monografija i uredio na desetke i desetke umjetničkih kataloga. I još mnoštvo nedovršenih projekata, planova, neostvarenih ideja, izložbi i jedna je predstavljena knjiga za djecu i mlade, Zdravo, mladi i pametni, koja je tiskana nekoliko dana prije njegovosti. Dragi oče, brate, pravedeni, dani koji su za nama nisu nas pripravljali za ovaj današnji odmor, šta je to zemaljstvo prije karijera. Nadali smo se skoro u oporavku od tvoje krhko tijelo nije izdržano. Nakon 52 dana u mjesečne postelje, otišao si sva svijetu zore. Želim ti kao tvoj poglavar i sugrad izrazio za hvalnost, za sve dobro što si učinio da naš samostan, za tvoju bolju vrednost u slavljenu svetnih misa i sa kamena, posebno ispovijedi, gdje si nam svima bio uzor u manjivost. Hvala ti za tvoju srčanost, način samostanskog života, posebno što si sve svoje obveze odrijegao od kućni red. Sve svoje obveze si izrušavao tako na domaćih obveza i načina života koji nam je pripravio. Ostaju upražena mjesta, kapelici, blagovalnosti, zbornosti, jer bez važnog razloga nisi isključen bilo. Mnogi hodočasnici u svojoj sučuti pišu kako si probio kroz ovo svetište Šestobriječke Moskve i gorljivu priča o Franjevačkom kulturnoj povijesti naših vijeka. Vjerujem da ti je pripravljeno mjesto na nebesima, Bogu početnik i dovršitelj našeg života koji si položio svoj život, neka ti bude nagrada da 78 godina života, 61 godina redovništva i 54 godine svećeništva. U ime samostana za kolje i radnicima hitne pomoći Baba Zdrava Širokog Rijeka, Centru urgentne medicine Mostar, ti radnicima i sveučilišne kliničke bolnice, sveučilišne kliničke bolničkog centra Mostar, sodjeljenja posebno onkologije, intenzivne njege, doktora glavne hirurgije, posebno doktorima Mileku Pekaru i Ivanu Kuku. U ime našeg samostana, svih nas vratara i časnih sestara, u ime našeg Franjevačkog muzeja i galerije, svoje osobno ime, izražavam sučut cijeloj našoj redovničkoj zajednici na čelu s provincijalnom kabinjeniku, našoj mjesnoj crkvi, gdje Valentin proveo nekoliko iznimki i cijeli svoj svećenički i redovnički život i poslanje. Kavendel ima moje obitelji, braća Stijeti iz Momki, obitelji pokojnog brata Ljaviše, sestrama Mari, Zeki, Ljubisi, Mirjani, svoje rodbine prijateljima, suradnicima i kolegama. Pokoj vječni, darom Gospodu. Gospode, s Tobom blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdrava Marija, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta
zdrava Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljena je sloga tvoje, Isus. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Marija Majko, Ukrajinska mira, molim za nas. Prosloga rastavljstva razmišljamo, kako ti stavke lukom na ovom krunom. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoje, kako na nebu, tako i na zemlji. Gospodinu da ga primi u svoj mir i tijelom uskrisi u posljednji dan.